Tek što su se slegli dojmovi nakon osvajanja svjetskog srebra i dočeka na Korzu, već su bili u čamcima na zagrebačkom Jarunu. Kao što je Anton Novaković sve podredio juniorskoj smotri u Portugalu, tako je klubu u prvom planu bilo prvenstvo Hrvatske i ekipni plasman. No i ovaj uspjeh mora krenuti od prvog imena hrvatskog kajaka. Bilo da je utrka na 200, 500 ili 1000 metara, bilo da je u jednosjedu, dvosjedu ili četverosjedu, juniorska ili seniorska konkurencija, Anton nije kalkulirao, nastupio je u svih 18 disciplina. Mogu reći da je bilo izrazito teško, jer preveslati oko 30 utrka u 3 dana preko 60 km bilo je izrazito teško. Ja sam se samo nadao da ću izdržati do kraja, da ću uspjeti održati tu konstantu, jer u svim utrkama nisam morao ići maksimalno zbog konkurencije u Hrvatskoj. Međutim, evo, uspio sam u 17 utrka, osvojio sam zlatnu medalju i jedno srebro na 200 metara u kajaku četverosjedu. Ne viđa se da netko uopće pokuša nastupiti u svim disciplinama, a 17 naslova prvaka na jednom natjecanju nije osvajao niti velikan ovoga sporta Matija Ljubek. Slično je u ženskoj konkurenciji ponovila sjajna Brigita Bakić. U juniorkama sam postala prvakinja države na 1500 i 200 u kajaku jednosjedu i u kajaku dvosjedu, na 1500 sa Josipom Stanić, na 200 sa Sarom Čubrilo. U seniorkama sam uzela isto zlato na 1000 metara, 5 km u jednosjedu, u dvosjedu sa Josipom Stanić. Sve ukupno je bilo 12 zlatnih medalja i 4 srebrene. Također uzela sam zlato i u četvercu u sastavu Josipa Stanić, Dunja Kolundžić i Ana Marija Novaković. To je okosnica velikih ekipnih pehara. Kadeti su dodali nešto manji brončani. Pored Antuna i Brigite, brojni su još vrijedni veslači Olimpika stigli do naslova prvaka i odličja. Marko Lipovac isto osvojio nekoliko medalja. Tomislav Lazarić je državni prvak, Mario Ivić je državni prvak, Josipa Stanić je državna prvakinja, Ana Marija Novaković, Dunja Kolundžić, Marin Lipovac koji je naš najbolji sportaš grada ove godine, Monika Pleša, Sara Čubrilo, Ivona Čubrilo, Mihajl Galetović, ne znam kog sam, ako sam nekog zaboravio, ispričavam se, ali stvarno svi su dali svoj maksimalan doprinos, svi su se borili u svakoj utrci. Treneru uistinu nije bilo lako pobrojati sve pojedinačne prvake Hrvatske, pa ćemo na taj popis još dodati Filipa Tomasa, Alena Duraka i Alena Nezića. Marko Lipovac je usred natjecanja zbog ozljede leđa završio na hitnoj, ali uspjeh kluba zaliječio je sve probleme. Koliko je tu truda i rada uloženo, cijele godine, cijela ekipa se stvarno žrtvovala i odradila svoj posao. I ja također apeliram kao dugogodišnji sportaš da nam se stvarno poboljšaju uvjeti. Sad je prilika za to i mislim da smo stvarno zaslužili, ne samo mi nego cijeli klub, sva ta djeca da imaju pristojne uvjete za rad. Mi smo stvarno skromni, to se godinama već vidi, ne tražimo puno, znači samo jedan objekt bilo kakav. Do tada kontejneri su i dalje njihova realnost. Iz kontejnera će Antun Novaković na još dvije velike smotre. Sredinom mjeseca u Milano na seniorsko prvenstvo svijeta. Prva je to prilika za san svakog sportaša, olimpijska norma. Prvih 8 mjesta iz A finala vodi tamo. Mogu reći da je to izrazito teško, da je konkurencija puno, puno jače nego na juniorskim prvenstvima. I mogu samo se nadati da ću to uspjeti ostvariti, jer stvarno je jako teško. Zatim, još krajem 9. mjeseca, dakle mjesec dana poslije toga, slijedi europsko prvenstvo u Rumunjskoj, juniorsko, gdje je također konkurencija slična kao na svjetskom juniorskom. Svi ti bolji veslači su zapravo iz Europe i tamo nadam se da ću barem ponoviti rezultat iz Portugala, a nadam se čak i boljim rezultatima. Bolje od toga jedino bi značilo europsko zlato u Rumunjskoj. Ako pak ne dohvati olimpijsku normu u Milanu za put u Rio, imat će još jednu priliku do godine na dodatnim europskim kvalifikacijama. Stoga se ovi vrijedni sportaši nakon svih uspjeha, umjesto zasluženog odlaska na more, ipak ponovno vraćaju u čamac.